Mislite li da je njegova reakcija bila ipak bar malo pretjerana? Ili potpunosti podržavate ono što je napisano? Ovako, meni je kao novom saborskom zastupniku malo i čudno, moram priznati, da su dvije saborske zastupnice čiji je politički rad poprilično kompromitiran u nekim sferama, svi dobro znate, jer kad pričamo o povjerenstvu za sprečavanje sukoba interesa ili kao ministrica kod Gunje, da oni pozivaju njega da da ostavku. Naravno da mi kao Domovinski pokret nikad nećemo podržati vrijeđanje nikoga na osobnoj razini, isto kao što se od nas tražilo priopćenje već nekoliko puta što smo došli u biti za maltretiranje žena ili ono što se dogodilo sa gospodinom Kajtazijom, smo morali nekoliko puta davati iste izjave, što je isto malo čudno meni kao predsjedniku kluba saborskog zastupnika. Ako smo jedan put osudili apsolutno bilo kakav oblik nasilja, pogotovo na ženama, to je trajno. Apsolutno nikad nismo ništa podržavali što nije u skladu sa nekom ljudskom normalnom etikom. Ali vi ćete isto priznati da neko pisanje pojedinih novinara prelazi te okvire. Ja ne želim reći da su svi novinari takvi, ali neki novinari prelaze tu granicu. I to je ta linija koju mi svi zajedno se moramo pitati, što je linija preko koje novinar ili ministar ili bilo ko u društvu može ili neće prijeći. Ne želi za gospodina Josića ili sve odgovarate vi? Dobro, ok. Danas ste sami rekli da je dan Hrvatskog sabora, nekad je to bio blagdan i dan neovisnosti. Je li vam ovo logičnije? Je li vam je ipak bolje bilo prije kada je to bio ideal? Pa dobro, politički kontekst u biti praznika, svi znate u biti sa dolaskom koalicije koja je došla 2000. godine, da je poprilično promijenjen na to. Da li je to smišljeno ili nije, ja moram reći da sam tužan, zato što je u biti mi kao država smo mijenjali neke datume i to je izazvalo jednu određenu konfuziju. I to je ono što ja danas kao saborski zastupnik, kao javna osoba vidim, a možete vidjeti što je kod običnih ljudi. I zato imamo situaciju po meni što nije primjereno da kad su neki važni datumi, važni blagdani naše države, da nema izvješene zastave, da nema taj nacionalni ponos i naboj, a mislim da to se nije slučajno događalo. Ako može pitanje, jeste li čuli govor gospodina Jandrokovića u povodu dana sabora? Jeste bili ovom? Da, bio sam sabornici. Neki vaši kolege iz oporbe kažu da je bio neprimjeren jer se previše tica ove situacije u Ukrajini, jer se spominjalo cijela ta bugula oko toga. Kako ste ga vi doživjeli? Je li vama taj govor bio primjeren? Pa dobro, predsjednik sabora je rekao ono što on smatra da najbolje. Ja ne znam, nisam vidio tu neke sporne stvari, on je apostrofirao se na trenutnu situaciju, spominjao je situaciju na Bliskom istoku i Ukrajini, on je govorio o činjenicama da je rat tu pred našim vratima i ne vidi ništa drugo da je osim toga i rekao što odgovara činjenicama. I ako može pitanje, dosta nisko povjerenje u sabor od strane građana. Kako gledate na ovu razinu rasprave u saboru, na razini komunikacije, suradnje, oporbe i vladajućih? Pa gledajte, samome saboru moram priznati od prvog dana da su mene iznenadali neke kvalifikacije. Evo, kao novi saborski zastupnik, nekoliko sam puta upozorio na razinu razgovora nekih pojedinih aktera. Evo, ja ću citirati neke. Imovinski pokret i na jedan način nekakva je politička korupcija, politička trgovina. Mi samim tim svojim radom, neki pojedini saborski zastupnici, doprinose do toga. Ovdje je u ovoj Hrvatskoj državi bilo raznih političkih koalicija. Sjetite se i o kukuriku koalicije i raznih koalicija. I to je apsolutno pravo, to je čisto matematičko pravo, ideološko pravo svakoga sudjeluje u izbornom procesu da definira na koji način će raditi i biti u ovom Hrvatskom saboru. Ali kad dođu saborski zastupnici prvi, pa daju takve kvalifikacije koje poslije prenose mediji i javnost, pa naravno da mi sami rušimo svoj dignitet i to je normalno. Dobro je bilo. Evo, kratko da samo pitam, jeste vidjeli fotografiju gospodina Primorca i gospodina Mesića? Je li vam to, dozvolit će, pretpostavljam, kolegica, da odgovorite, je li vam to smeta, ali to mijenja ikako vašu podršku gospodinu Primorcu ili... Kao što znate, krajem 8. mjeseca mi smo unutar naše stranke imali unutarstranačke izbore koji su bili poprilično turbulentni. Sukladno tome, vrlo brzo smo mi kao predsjedništvo donosili odluku i vidjeli smo da mi nemamo svoga kandidata. I normalno jednoglasno smo donijeli odluku da damo potporu našim partnerima, u ovom slučaju HDZ-u, jer smo smatrali i dalje smatramo da je gospodin Primorac sa desnog političkog spektra jedina osoba koja je najzbiljniji protukandidat aktualnom predsjedniku Milanoviću. Što se tiče nas, kao Domovinskog pokreta, naše mišljenje o predsjedniku bivšem Stipi Mesiću isto.
mi ga smatramo veleizdajnikom, rušten svih onih vrijednosti na koje je nastala Hrvatska 90. godina i to smo mi svi jasno komunicirali i moji prethodnici i ja na svim mojim razinama, da li je to lokalna, regionalna i to se ništa nije promijenilo. Gospodin Primorac je dao objašnjenje zašto je u kojem kontekstu je se on slikao sa gospodinom bivšim predsjednikom Mesićom i mislim da je to sasvim dovoljno. Kažem, napominjem još jednom, kao stranka uvijek smo za ujedinjenje desnice i to smo vrlo jasno komunicirali i u kampanji kada smo pozivali i Most da zajednički izađemo u ove izbore. I mi ne možemo biti rušitelj desnog političkog spektra i sada naknadno, nakon naše odluke, kad se pojavi više kandidata sa desnog političkog spektra, mi vidimo smo bili u pravu, jer Domovinski pokret nikada neće rušiti desni politički spektar. A je li vam to ipak zasmetalo, jer gospodin Mesić je protiv Domovinskog pokreta govorio i rekao da su idioti? Pa evo, odgovorio sam, što se tiče samoga predsjednika Mesića, mi imamo svoje političko mišljenje o predsjedniku Mesiću, a gospodin Primorac je u kampanji. Hvala vam. Hvala vam.